ratnu situaciju u Hrvatskoj i kada sam dobila poziv sa Akademije za umjetnost i kulturu da dođem održati tu predavanje i promovirati knjigu, pomislila sam da bi bilo zgodno promovirati knjigu koju jedinu nisam promovirala. I evo ga, drago mi je da sam u Osijeku i da promoviramo na Trgu Svetog Trojstva, s obzirom na to da Apokalipsa u stvari ima podjelu na tri dijela i ta tri dijela knjige nose naziv Otac, Sin i Duh Sveti, odnosno Golubica. Hvala zadovoljstvo što je Akademija za umjetnost i kulturu danas u funkciji domaćica jednoj knjizi koja je već, koji imaju petlje doći i poslušati. Meni je neobično čast zadovoljstvo što dominiraju čitateljice koje su spremne vidjeti što naša današnja gošća Mirela Holy predviđa, zašto se odlučila nakon više od 10 godina, 30 godina, dakle 92. predstaviti knjigu Apokalipsa. Kad se pojavila knjiga, čitali smo, izazvala je polemika, onda po dobrom starom običaju vjerojatno završila jedna od ladica, što zbog polemika, što zbog drugih obaveza u kontekstu društvenom, političkom, povijesnom. Svim drugim silama, časnim i nečasnim, sutra imamo u 13 sati u sklopu tribine predavanje. Tajna da bacim, molim te, blate, da je naša maraton, ja tako daleko vidim na naočale. Dakle, ili će biti tek bačena rukavica za sutrašnji događaj, ili ćete jednostavno otići bez teksta nakon razgovora s ovom. Na neki način u sklopu svoje kolegije popularne i masovne kulture zapravo na neki način došli vidjeti što i kako i na koji način ova Apokalipsa od prije 31-32 godine otporom na neki način odgovara baš u stilu popularne kulture onome što mi danas živimo. Razmišljao i promišljao o apokalipsi, kakva je to uopće apokalipsa, je li to kad kažemo uvijek asocijacija na onu biblijsku i na onu prvu, ili danas nama apokalipsa u ovim, možemo reći, govorim u stvari o otkrivenju čovjeka u svakome od nas. Za neke je apokalipsa kraj svega, za neke je apokalipsa početak. I vrlo često u komunikaciji znamo govoriti svaka kriza je prilika. To pokušamo pretvoriti u doista priliku da živimo nekakvim drugačijim, boljim načinom života, ali da postanemo pravi ljudi, pravi čovjek, drugim riječima da sami sebe promijenimo. Sama apokalipsa, dakle, je podijeljena na tri dijela. Ta tri dijela se odnose na Sveto Trojstvo. I evo ga, meni je ono fenomenalna koincidencija da se mi danas nalazimo na Trgu Svetog Trojstva.